Na samom početku jutrošnje emisije rekli smo kako Ministarstvo rada i mirovinskog sustava u ovoj 2015. godini nastavlja s predstavljanjem mjera za poticanje zapošljavanja mladih u gradovima diljem Hrvatske. Tko o tome najbolje zna nego naš ministar Mirando Mrsić. Dobro vam jutro. Dobro jutro. I dobrodošli. Danas je Međunarodni dan zagrljaja, ali nakon što čujemo što ministarstvo radi sa mjerama, ćemo vas zagrliti. Dobro vam došlo. To neće ovisiti o tome kako će mjere proći. Jer mjere će proći dobro, a zagrljaja treba imati puno. Mjere projekta Garancija za mlade već su počele, zapravo, ministre. Pa da, mi smo već prošle godine krenuli sa Garancijom za mlade. Naime, Hrvatska ima tu nesreću da ima veliki broj nezaposlenih mladih ljudi. Tu smo negdje sa Italijom, treći, četvrti, prvo i drugo mjesto su Španjolska i Portugal. I prepoznajući te probleme i želeći da jednostavno mladim ljudima pružimo priliku da ostanu u Hrvatskoj, da ne idu iz Hrvatske, krenula je Garancija za mlade na razini Europe, a mi smo se odmah uključili čim su počeli pregovori oko te garancije. Ono što je karakteristika da mi moramo u 4 mjeseca mladom čovjeku pružiti zaposlenje, naukovanje, vježbeništvo ili dat ga dalje, predložiti mu dalje obrazovanje. Naime, ako procijenimo da zanimanje koje mlada osoba je završila, bilo srednjoškolsko, bilo visoko školstvo, u Hrvatskoj ne pruža šansu da dobije radno mjesto, onda ćemo ponuditi dodatno obrazovanje sa ciljem da mladi čovjek se zaposli. Uz ovu garanciju ide još jedna velika mjera koja je vezana uz mlade ljude, a to znači da poslodavci koji zaposle mladog čovjeka u dobi do 30 godina, dakle do navršenog 30. rođendana, ako mu daju ugovor na neodređeno vrijeme, bit će oslobođeni doprinose na plaću, ono što mi zovemo onaj bruto 2, kroz 5 godina. To je jedna mjera koja ide ka poslodavcima, ali ide i prema mladim ljudima, jer kad imate ugovor na neodređeno vrijeme, tad možete zasnovati obitelj, krenuti u rješavanje stambenog pitanja. Tako da, evo, to su te mjere koje idu baš za time da mladi ljudi ostanu u Hrvatskoj. Poslodavci će biti oslobođeni doprinosa na plaću, ali država će plaćati te doprinose. Dakle, bit će oslobođeni poslodavci, ali sva ona prava koja idu iz toga će jasno će mladi imati. Za ovaj projekt u razdoblju do 2020. godine na raspolaganju imamo ukupno 132,5 milijuna eura iz europskih strukturnih fondova. Koristimo li mi te fondove i te novce? Da, mi smo već dio sredstava počeli koristiti već u 2014. godini. Također moram kazati da smo mi u onim zemljama koje su relativno brzo u Europskoj komisiji riješile svoje operativne programe. Dakle, mi smo Europska komisija odobrila operativni program koji nam omogućava da počnemo trošiti sredstva iz Europske unije. To znači da Hrvatska do 2020. ima na raspolaganju ne samo za zapošljavanje, nego za obrazovanje, borbu protiv siromaštva, reformu javne uprave. Preko 14 milijardi kuna nam je na raspolaganju do 2020. Ova sredstva koja su vezana uz garanciju za mlade, njima treba pridodati još naša sredstva iz našeg proračuna. Tako što se tiče samog financiranja garancije za mlade, tu ne očekujem da će biti problema. Ono što moramo, dakle, sasvim sigurno da moramo omogućiti mladim ljudima da dobiju radno mjesto u Hrvatskoj. Omogućili ste i da naknada bude veća sa 1600, podignuta je na preko 2400. Pa to je ono obećanje koje smo i dali da kada smo uvodili ovu mjeru rad bez zasnivanja radnog odnosa, koja je bila, evo, na to mene napadana sa svih strana, pokazalo se da je to jedna od najboljih mjera vlade kada govorimo o tržištu rada. Preko 37 tisuća mladih ljudi prošle godine je prošlo kroz tu mjeru, a i karakteristično je i moram kazati izuzetno značajno da preko 60% mladih ljudi nakon te godine dana nađe radno mjesto. Gledajući u realnom sektoru, pokazatelji su još bolji, dakle negdje otprilike 70% njih ostane kod tog poslodavca radeći, jer očito da poslodavac prepozna mladog čovjeka kao osobu koja želi raditi, volji, koja donosi nešto novo u tvrtku i naravski da onda poslodavac ga neće prepustiti konkurenciji, nego će ostaviti
kod sebe. Tada smo i rekli da kada budemo imali na raspolaganju više sredstava, da ćemo tu nagradu povećati sa 1600 na 2400. Dakle, ta odluka je stupila na snagu 1.1.2015. godine i svi oni koji su bili pa prelaze u ovu godinu također će dobiti 2400 kuna plus plaćene troškove prijevoza, mirovinsko, zdravstveno, tako da evo, to je negdje na razini bruto minimalne plaće. Još nešto statistički, naime, preko 8000 mladih prošle godine je krenulo u samozapošljavanje. Što očekujete ove godine? Hoće li biti možda više gledajući mladih? Trend, mislimo da će se taj trend nastaviti. Mladi ljudi su, dakle, i to je izvire iz njihove snage, želje da ne naprave nove stvari. Mi smo prošle godine značajno pomogli tu mjeru, očekujemo da ćemo ove godine imati još i više. Dakle, cilj te mjere nije samo da mladi čovjek ne ode na zavod za zapošljavanje, nego da realizira svoju ideju na tržištu rada, ali da onda nakon nekog vremena zaposli nekog drugog. Dakle, ima puno priča da nakon godine i dvije dana su tvrtke počele zapošljavati druge mlade ljude sa zavoda za zapošljavanje, tako da nam je cilj da ta mjera bude još više proširena. Negdje otprilike oko 70% tvrtki uspije, dakle, preživjeti te dvije godine, što onda daje sigurno da će oni nastaviti dalje funkcionirati i raditi na tržištu. Možemo li onda očekivati da ta strašna brojka mladih nezaposlenih ipak krene silaznom putanjem? Dakle, ona je pala. Dakle, mi kada smo krenuli sa ovim mjerama je bila negdje preko 50% mladih između 15 i 24 godine su bili nezaposleni. Sada smo negdje na 41%. Biće nam cilj da padne negdje ispod 20%, ali treba će puno i vremena i snage i volje i želje da se te stvari promijene. Ali evo, vidimo u tržištu rada da se određene stvari mijenjaju. Prošle godine smo zaposlili preko Zavoda za zapošljavanje preko 225.000 ljudi je našlo posao, što sezonski, što povremeni. S druge strane, vidimo i da nam pada nezaposlenost. Dakle, neke stvari se u tržištu mijenjaju i ja se nadam da će se taj trend nastaviti u 2015. I mi se nadamo, evo, da mladi neće odlaziti iz zemlje.